Kada god sam prolazio ovim putem, imao sam mnoštvo asocijacija i uvijek sam mislio kako ovdje treba da se zaustavim, da stanem, da snimim i da nešto kažem. Ali gledajući ovaj prelijepi prostor, ne znam šta bih pametno mogao da dodam. I čini mi se bi svaka moja riječ bilo šta pokvarila. Ovo ogromno prostranstvo me asocira i podsjeća na slobodu, na nekakvu neograničenost, na jednostavno prostor u kome bi čovjek mogao da uživa i da se odmara. I misao koja mi dolazi na um dok ovo posmatram je stih jedan iz Svetoga pisma koji kaže: Bog je duh, a gdje je duh, tamo je sloboda.